Sada već možemo reći da je tradicionalni, dakle ovo je već treći puta da imamo event Star Experience u Hrvatskoj. Ove godine je to nešto malo ranije nego prošle. Prošle godine smo bili sa SUV-ovima, to dobro znate. Ove godine su zapravo možda i najbolje što Mercedes-Benz trenutno ima u ponudi. Dakle, radi se o većini AMG-a i S-klasama, kabrioletima, dakle zaista dream cars ove godine. Dakle, ove godine na primjer na agility stazi imamo GTA, imamo GTS-a sa 510 konja, dakle sami vrh ponude, imamo nove AMG Sport modele, dakle C43, SLC43 sa trolitarskim benzinskim turbomotorom, odnosno B turbomotorom i 370 konjskih snaga u kombinaciji sa 4MATIC pogonom, dakle tu su A45, tu je C63S, isto tako kupe C klase sa 510 konja, dakle vrlo uzbudljivi model. Pa ovo je, neki vole reći cirkus, jer zapravo je na sličnom konceptu napravljeno, ali ove godine se krenulo u Mađarskoj i preko Slovenije i Slovačke smo došli u Hrvatsku. Nakon Hrvatske ostala još Ukrajina, Srbija i Latvija. Pa to su na našem tržištu uglavnom nišni modeli, ne samo radi početne cijene, ali sigurno radi davanja koja su astronomska, dakle kad krenemo u to područje cijene i emisije CO2. Dakle, osim agility staze imamo i Intelligent Drive, dakle sve sustave podrške vozaču koji su došli sa novom E-klasom. Imamo isto tako postaju koja se zove sigurnost, gdje recimo testiramo prepoznavanje pješaka, prepoznavanje poprečnog prometa. Imamo isto tako smart postaju gdje su ove godine Brabusi, dakle Smart Brabus se ovdje prvi puta može vidjeti na hrvatskom tržištu, a i potpuno je novi model. Dakle, kad su AMG-i, onda su i Brabusi. Mi smo iznimno zadovoljni rezultatima, dakle ovo je naša treća godina u novom ruhu, ajmo reći, na hrvatskom tržištu. Rastemo više od tržišta, rastemo više od ostatka premium segmenta, dakle apsolutno smo zadovoljni.